Obilježava se 31. obljetnica sloma obrane Vukovara, grada heroja. U znak sjećanja na pad Vukovara i Škabrnje, građani Splita zapalili svijeće. Udruga Sina Pradidova i grad Kaštela organizirali promociju filma Plavi kaputić. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. 18. studenoga, dan kada dostojanstveno i primjereno odajemo počast svima onima koji su sudjelovali u obrani Vukovara, grada simbola hrvatske slobode. Vukovar se prisjeća najtežeg dana u novijoj povijesti kada je 1991. godine slomljena obrana grada. Bitka za Vukovar, najveća i najkrvavija bitka u Domovinskom ratu. U znak sjećanja na herojsku obranu, na početku Vukovarske ulice u Splitu, brojni građani Splita zapalili su svijeće. Da se nikad ne zaboravi. Cijela se Hrvatska danas prisjeća najbolnijih trenutaka grada heroja. Vukovarske žrtve teme su hrvatske slobode. Tisuće ljudi u koloni sjećanja. Slijedi izvještaj kolege Zorana Vrbatovića. Cijenjeni gledatelji, poštovani gledatelji, lijep pozdrav iz grada heroja Vukovara, Vukovara koji bježi 31. obljetnicu tihe okupacije, privremene okupacije našeg grada heroja. Isto tako vrijeme bilo je i danas tmurno, teško, masno jedno vrijeme kada je srpski agresor ušao u grad heroje i napravio stravičan zločin. I danas brojni hodočasnici na teškom vremenu došli su u grad heroje, došli su odati počast ljudima koji su tada branili svoj grad, ali i branili našu hrvatsku domovinu. Dalje jasno pogledajte izjave u našem prilogu. Da vidite, vrijeme nam ne može pokvariti ovaj ambijent, uvijek će dolaziti ljudi ovdje, doći se pokloniti žrtvama onih koji su zaslužni što danas slobodno živimo i drago mi je da je tako, drago mi je da ima puno mladih, nadam se da će tako i do godina uvijek biti. Je ovo malo žrtve dati danas za njih. Nije u istinu ništa. Zato im hvala od srca, a posebno je to značajno što se ovo prenosi na mlađe generacije. Iznimno me veseli danas gledajući u koloni jako veliki broj mladih ljudi, a moram reći iskreno hvala i Vlade Republike Hrvatske što je ovaj dan proglasila praznikom stradanja Vukovara i Škabrnje. Brojni imoćani kao svake godine dolaze u Vukovar da
na poseban način, evo, ne samo svojim dolaskom i svom hladnom vremenu, ne kao gradovi prijatelji, nego uistinu kao domoljubi, povezane već i 91. godine i tokom svih ovih godina dolazimo u velikom broju da iskažemo pijetet prema našoj žrtvi, prema našem gradu pobjedi. Škabrnja je uz Vukovar simbol stradanja Hrvatske u Domovinskom ratu. Odana je počast stradalim civilima i braniteljima. Evo kako je protekao dan sjećanja na strašan zločin. Udruga Stina Pradidova i grad Kaštela organizirali su promociju dokumentarnog filma Jakova Sedlara Plavi kaputić. U sklopu promocije predstavljena je knjiga Ane Batarello Sto lica, jedno sjećanje. U organizaciji Dobrovoljno-braniteljske udruge Stina Pradidova i grada Kaštela u dvorcu Vituri povodom dana sjećanja na žrtvu Vukovara održana je promocija dokumentarnog filma Jakova Sedlara Plavi kaputić i promocija knjige autorice Ane Batarello Sto lica, jedno sjećanje. Autorica Batarello nam je ispričala kako je došlo do suradnje. Pa evo ovako, knjiga Sto lica, jedno sjećanje nastala tokom jedne noći čiste komunikacije Jakova i mene na godišnjem odmoru gdje smo bili obiteljskom. Jakov je prepoznao talent moje fotografije i zatražio od mene da li bi bila voljna napraviti knjigu i zabilježiti hrvatske logoraše kako izgledaju sada i da priložimo fotografije kako su izgledali 91. i 92. Ja sam na to pristala, ne znajući uopće čime se susrećem. Rekla sam da, no međutim kad smo došli u Vukovar ja sam shvatila da sam ja tu dosta izgubljena, ali da ja praktički nisam ni prošla rat, ni doživjela rat, da sam ja jedno dijete koje je rođeno u Splitu, odraslo u Zagrebu, u dobroj situiranoj obitelji, bivša mis Hrvatske, bivši fotomodel Hrvatske koja je živjela na sceni svjetlosti i putovala svijetom. I kada sam došla tamo, shvatila sam da u biti u životu nije sve bijelo, da postoji crna mračna strana. Proces dokumentiranja je bio iscrpan, a cijelo iskustvo prožeto tugom i teškim sjećanjima. Jer te fotografije nisu klasične fotografije, njihove fotografije nisu fotografije koje su za osobnu iskaznicu ili za putovnicu. S njima je sa svih 100 ljudi, ja sam trebala voditi razgovore u suradnji s Jakovom ženom Almirom Osmanović. Mi smo komunicirali jako dugo s njima, sve dok nismo dobili taj touch emocije. Dosta ljudi nam je odustalo, jako puno ljudi se pita zašto samo broj 100 od tolike količine ljudi. Pa broj 100 zato što većina ljudi je dosta razočarana time što ih se ne spominje, što se to u jednu ruku zaboravilo, niko više nikome ne vjeruje, dosta je svađa i svega. Dolaskom kod njih doma, ja sam kao neka djevojčica, curica 33 godine za njih curica, pokušavala otvoriti neku Pandorinu kutiju. Ono nešto njima najmračnije. Planira se i film temelji na knjizi također u suradnji s redateljem Sedlarom. Isto tako smo odlučili napraviti film po knjizi. Film će se zvati Priče naših očeva, ni oprostiti ni zaboraviti. Zašto ni oprostiti ni zaboraviti? Jer je fascinirajuće to da od svih tih 100 ljudi s kojima sam ja radila, kad ih pitam da li imate neki poriv u sebi, znate da vam je neko ubio dijete, znate da vam je neko silovao ženu, da li imate poriv vratiti tom čovjeku osvetu?
što svi mi u nama, sad kad vidite da moje dijete trči po ulici pa da dođe doma i kaže majko, mene ovaj po istu kolupio, nešto se stvori u tebi. Svi oni su rekli ne. Ne možemo oprostiti, ali ne možemo ni zaboraviti. To je fascinirajuće. Autor dokumentarnog filma Jakov Sedlar predstavio nam je tematiku filma kao i poruku koju je bitno prenijeti. Film govori o Željki Jurić, znači o onoj djevojčici iz Kolone u plavom kaputiću i njenim suzama koje se svi koji su u to vrijeme živjeli, koji su gledali televiziju i cijeli svijet je znao za tu sliku, bila je jedna od najpotresnijih slika uopće u Domovinskom ratu. Ja sam sa Željkom prijatelj dugi niz godina. Prvi put su surađivali 96. godine i 97. godine izašao film Anđeli rata gdje je Željka bila također glavno lice tog filma. Međutim, smatrali smo da nakon 30 godina od te užasne Kolone koja je bila u Vukovaru u tim danima okupacije tog dijela Hrvatske, da napravimo jednu novu priču, da vidimo gdje je Željka danas. Željka ondašnja nije Željka danas. Danas je Željka udana žena koja ima dijete, ima muža, ima svoj posao, radi. I ono što je najljepše u svemu je da je Željka sačuvala svoju iskrenu ljubav i svoju odanost Hrvatskoj. Neovisno o tome što se dogodilo tada, što se događa danas, ona vjeruje i smatra da je jedino Hrvatska vrijedna njenog života i života uopće mladih ljudi. To je ta poruka koja smatram da je vrlo, vrlo bitna i zbog toga smo zapravo i radili film jer znam što ona misli. Dotakao se i buduće suradnje s autoricom Batarello. Sljedeći projekt koji je vezan za ovu tematiku će se zvati Poruke naših očeva, ni oprostiti ni zaboraviti. Radi se naime o nečemu što je, ja mislim, sramota za nas kao društvo i kao državu, a to je činjenica da nije zabilježen niti jedan jedini iskaz ni jednog od onih preko 8000 ljudi koji su prošli srbijanske logore. I mi sada snimamo ljude koji pričaju svoje priče. To ćemo sačuvati za muzej u Ovčari, za škole po Hrvatskoj da se zna što je bilo, ali ćemo i napraviti jedan dokumentarni film koji će govoriti o tim strahotama koje su prošli ti ljudi. Dobrovoljno braniteljska udruga Stina Pradidova aktivno sudjeluje u promociji knjiga i kulturnih dijela na temu Domovinskog rata. Evo, Stina Pradidova je, mogu se samo nadovezati na to da smo dobili prošlu godinu županijsku nagradu kao skupnu nagradu kao udruga. Bavimo se isključivo Domovinskom ratu i poraću, istinu o Domovinskom ratu i poraću. Nastojimo da ovako mlađi uzraštaj nauči kako smo stvarali domovinu i kako ćemo je morati sačuvati. Jer rat je stao, završio, ali rat je takav sad u mirnodobnim situacijama da možemo sačuvati domovinu. I zato radimo sve ove promocije. Ovo je nama 19. promocija do sada. Godišnje napravimo 18 do 19, tako da je ajmo reći zadnja za ovu godinu. Kulturno-umjetničke suradnje na temu Domovinskog rata poput knjiga i filmova u Hrvatskoj predstavljaju potrebu ljudi sa neispričanim pričama i teškim sjećanjima da njihova svjedočanstva izađu na vidjelo. Ovakvi projekti doprinose njegovanju kulture sjećanja koju Hrvatska, nažalost, obilježava svake godine. U Solinu je održano potpisivanje ugovora o financijskoj potpori poduzetnicima i poljoprivrednicima. Više u prilogu koji slijedi. U gradu Solinu putem programa za poticaje poduzetnika i programa za poticaje poljoprivrednika održano je svečano potpisivanje ugovora o bespovratnim novčanim sredstvima. Ove godine potporu je dobilo 160 poduzetnika, od kojih je 26 s novoosnovanim tvrtkama i obrtima. Novčanu potporu također je dobio 21 poljoprivrednik s područja grada Solina. 26. godinu za redom grad Solin kroz poticanje razvoja poduzetništva i poticanje razvoja poljoprivrede odvaja proračunska sredstva kako bi djelomično pomoglo naše poduzetnike, male mikropoduzetnike s područja grada Solina. Prethodne dvije godine, 2020. i 2021. godine, imali smo jednu mjeru za ublažavanje posljedica uslijed COVID-a. Ove godine smo, uvažavajući činjenicu da su ogromno porasle cijene struje i svih drugih energenata, uveli jednu mjeru, a to je za ublažavanje rasta cijene energenata. I ono što je važno, ta mjera nije u suprotnosti sa mjerama vlade, dapače ona je kompatibilna u smislu da smo mi išli retroaktivno pa smo uzeli proračunska razdoblja prije nego što je struja poskupila sa prvim proračunskim razdobljem, obračunskim razdobljem kad su dobili veće račune i tu smo pomogli dosta poduzetnika. Grad Solin ponosi se svojom potporom za poduzetnike i poljoprivrednike.
Svi koji su se prijavili dobili su sredstva. Ukupno smo u proračunu osigurali 1.900.000 kuna, bilo je planirano proračunom 1.100.000 kuna, međutim upravo uvažavajući činjenicu o poskupljenjima struje i ove nove mjere koje smo uveli, odlučio sam nakon što smo zaprimili sve zahtjeve da praktično svi oni koji su predali zahtjeve, a imamo 160 poduzetnika i 21 OPG-ova, znači ukupno 180 poduzetnika s područja grada Solina koji ispunjavaju uvjete natječaja, svi oni su dobili sredstva, dobit će sredstva, odnosno odobrene su im te mjere. Ukupno je više od 205 mjera, različitih mjera u kombinaciji. Kao što sam rekao, osigurali smo nešto manje od 2 milijuna kuna. Evo, i vjerujem i njihov dolazak ovdje je potvrda da im ta sredstva, osim ovog materijalnog, znači na simboličnoj razini, jer nastojimo koliko je god to moguće proračunom grada ne davati našim poduzetnicima, nego zapravo vraćati ono što oni ulažu u razvoj grada. Marijana Bulić otvorila je cvjećarnu prije 2 mjeseca, zadovoljna je potporom, a i birokracijom u Solinu. Otvorila sam novo otvoreni obrt, to je ujedno i cvjećarnica. Cvjećarnica je tu u centru Solina i tražila sam ovaj poticaj i smatram da mi, i dobila sam ga naravno, zato sam tu, i smatram da mi je i pomogao, mi je dosta i pomoće mi. Kao novo otvoreni obrt, znate samo kako to ide, kako funkcionira, da treba, imamo i davanja i sve to, i radim sama, znači treba to sve pokriti, jel? Ja sam baš zadovoljna, išlo je to prilično brzo, u gradu Solinu to inače ide prilično brzo, znam po, evo, po svom primjeru. Dinko Rogulić ponosi se svojim selom i OPG-om, zahvalan je gradu Solinu. Kad se popenje iznad našeg sela, pa vidim ono naše polje koje se nekad skroz radilo, i Mravisko, i dalje oko Solina, duša me boli kad vidim šikaru. Zato radim ovo nešto što ima svoje malo površine, da ne bude šikara, da nešto ima ni koristi i da nije dosadno na kraju krajeva. Mada je to malo teži posao i fizički, i treba i vremena ima, a eto, bavim se s time, ima nešto maslina, ima nešto još vinograda, jedan od rijetkih u selu. Vinograd više nije interesantan, sad su nekako masline u džiru, nešto svojih poljoprivrednih proizvoda za kućanstvo i tako. Radim koliko mogu. Evo, hvala, zahvalio bi se i gradu Solinu na ovoj potpori, to nam prilično znači da nabavimo neke strojeve, recimo tresače za bran maslina, kakvi traktorić da uzora zemlju i slično. Potporu će iskoristiti za traktor, te nam je objasnio koja se sve oprema može nabaviti. Dodijelo mi više kopati između loza, umornice. I taj mali traktor služi da malo ispod loza, da ono veće oranje to ima. I neki su ljudi dobili nešto više, tresači su uglavnom interesantni za bran masline, jer je teško naći radnu snagu za bran masline. Ljudi imaju po 100-150 maslina, to se ne može ubrati jedan dan, dva, ono kako se prije bralo 4-5 ljudi, nego po 2-3 tresača nađu i znači kupuju najviše tresače tih potpora, trimere za travu, malo se više ore oko maslina nego se kosi trava i slično. Mladi nemaju kad pomoći u polju. Mladi kako će pomoći? Radu posebno sad zimi do peturi. Kad će doći pomoći? Nemaju baš, možda poslije kad mi stariji odnemo, možda im donje sine pa se malo aktiviraju, ali sumnjam. Grad Solin već 6. godinu daje bespovratna sredstva putem programa za potpore, nastavljajući uspješnu suradnju Solina i njegovih poduzetnika i poljoprivrednika. Španjolski kralj i kraljica u srijedu su po prvi put stigli u službeni posjet Republici Hrvatskoj. Izvještaj donosi naša zagrebačka ekipa. Službeni posjet španjolskog kralja Filipa VI Hrvatskoj započeo u srijedu svečanim dočekom na Pantovčaku, gdje su ga zajedno sa kraljicom Leticijom dočekali hrvatski predsjednik Zoran Milanović i prva dama Hrvatske Sanja Musić-Milanović. Nakon svečanog protokola održan je i sastanak u uredu predsjednika, nakon kojeg je izdano priopćenje u kojem stoji kako su španjolski kralj i hrvatski predsjednik izrazili zadovoljstvo bilateralnim odnosima dviju zemalja, dok su njihove supruge razgovarale o važnosti prevencije debljine kod djece
prenese, koja je važnost očuvanja općeg zdravlja stanovništva. Drugi dan svog službenog posjeta Hrvatskoj, španjolski kralj je iskoristio za posjet Banskim dvorima gdje ga je primio predsjednik vlade Andrej Plenković, te Hrvatskom saboru gdje se sastao sa predsjednikom Hrvatskog sabora Gordanom Jandrokovićem. Ali i za jedan od glavnih razloga posjeta Hrvatskoj, a to je sudjelovanje na hrvatsko-španjolskom forumu DONS. Tamo su predstavnici Hrvatskog i Španjolskog ministarstva znanosti potpisali memorandum o suradnji na izradi programa DONS, koji podrazumijeva partnerstvo u istraživanju fuzije te izgradnje akceleratora i opreme za velike znanstvene projekte. Na forumu su se prigodno obratili španjolski kralj i hrvatski predsjednik, pa u nastavku poslušajmo izjave. It is my utmost pleasure to be here today with your majesties for the very important event. Iznimno mi je zadovoljstvo biti danas ovdje s vašim veličanstvom na ovom vrlo važnom događaju za suradnju između naših dviju zemalja, koji ima i značajnu europsku dimenziju i bavi se područjem koje ima sve veću važnost u modernom svijetu. Znanstvenici nas upozoravaju da ćemo uskoro morati imati dva planeta kako bismo održali rast pokretan potrošnjom, potrebnom da održimo rastuću populaciju i potrebu da naše zemlje budu odmah zadovoljene i da konzumiramo što god želimo. Iako se slažemo da se mora dogoditi zaokret prema održivom okolišu, ostaje pitanje kako to postići. Znanje je očito ključ, kao što je od uvijek i bilo. Hrvatska je dom i mjesto rođenja individualaca koji su koristili svoje znanje, inovacije i otkrića da bi promijenili svijet u sadašnjem životu, ali i budućnosti cijeloga čovječanstva. Bez genijalnih umova Nikole Tesle, Ruđera Boškovića ili Fausta Vrančića bilo bi moguće, ali vrlo teško zamisliti moderan svakidašnji život. Prije puno godina ovi ljudi su prepoznali važnost formiranja internacionalne suradnje i razmjene ideja sa svojim suvremenicima. Dobro su znali da je to jedini način da napreduju, ne samo kao individualni istraživači, nego i kao i društvo u cjelini. Zaključit ću jednim citatom. Oni su surađivali da bi izumili. Ova izjava je istinita i danas. Moramo surađivati da bismo se mogli suočiti s globalnim izazovima s kojima se naše društvo susreće. Inovacija i suradnja su oduvijek bili i ostat će ključni čimbenici promjene. Key facilitators of change. Thank you for your words, Your Excellency. I also would like to. Hvala na vašim riječima, Ekscelencijo. Htio bih vam prije svega zahvaliti na gostoprimstvu. Pružili ste nam toplu dobrodošlicu, bez obzira što nas vrijeme nije baš poslužilo. Osjetili smo da je pred nama nova budućnost i prilika za suradnju između naših zemalja, a ovaj događaj predstavlja upravo to. Nalazimo se simbolično u Državnom arhivu i mislim da je bila izvrsna ideja predstaviti ovaj događaj i ovaj sporazum upravo na mjestu koje sadrži puno povijesti, kulture, intelektualnog rada, istraživanja i studenata koji stvaraju budućnost. To je svakako i odlično mjesto za promisliti o svjetloj budućnosti koju predstavlja ovaj značajan događaj. On a very auspicious future represented by this great event. Španjolski kralj i kraljica svojim trenucima završili svoj dnodnevni posjet Hrvatskoj. Inače, prvi službeni posjet španjolskih monarha našoj zemlji, a dodajmo kako se ove godine obilježava 30. godišnjica uspostave diplomatskih odnosa između Republike Hrvatske i Kraljevine Španjolske. Toliko za vijesti, televizije Jadran iz Zagreba. U sveučilišnoj knjižnici u Splitu otvorena je izložba pod nazivom Propovjedi svetog Augustina pustinjacima. Prostor, vrijeme, korisnici. Detalji u nastavku. Sveučilišna knjižnica u Splitu, zahvaljujući susretljivosti gospođe Marije Rapanić i posredovanjem profesora Ivana Basića, obogatila je trezore još jednom inkunabulom, objavljenom 1495. godine u Veneciji. Inkunabula je predstavljena na izložbi naziva Propovjedi svetog Augustina pustinjacima, prostor, vrijeme, korisnici. Više o izložbi reći će nam ravnateljica sveučilišne knjižnice. Ovo je jedna posebna izložba koja nas posebno raduje zato što se radi o predstavljanju novo nabavljene inkunabule. To su propovjedi svetog Augustina pustinjacima, tiskane 1495. godine u Veneciji. Ta inkunabula bila u posjedu obitelji Rapanić i zahvaljujući eto gospođi Mariji Rapanić i profesoru Ivanu Basiću, koji je bio posrednik u svemu tome,
Ta inkunabula ponuđena sveučilišnoj knjižnici. Inkunabula je nabavljena uz financijsku pomoć Splitsko-dalmatinske županije i grada Splita, te je izložena na odjelu specijaliziranih zbirki sveučilišne knjižnice, gdje ih je sada ukupno 10. One, osim svoje povijesne važnosti, imaju i lokalnu dimenziju, istaknula je. One, rekla bih, pored te svoje neupitne povijesne kulturne važnosti, koje svjedoči naravno i o povijesti knjige, povijesti tiskarstva, imaju i jednu lokalnu dimenziju, zato što su zapravo većim dijelom nasljeđene. Bile su recimo sastavni dio fonda Gabinetto di Lettura, dakle to je čitaonica koja je još 1860. u Splitu osnovana i čiji fond je naslijedila naša sveučilišna knjižnica. Bile su u posjedu uglednih splitskih obitelji i obitelji sa ovog područja, recimo Martinis Marki, i to baš najstarija od njih iz 1480. godine, a radi se o dijelu Tita Livija o povijesti Rima. Dakle, svjedoče zapravo jednoj lokalnoj, rekla bih, čitateljskoj kulturi na području Splita i okolice. Uz izvorna djela izloženi su i pretisci, hrvatsko-glagoljski misali i brevijari. Znamo da je to bio jedan od najčitanijih crkvenih otaca i kroz stoljeća, da ga je čitao i Marko Marulić i Francesco Petrarca, dakle da to djelo svetog Augustina stavimo u prostor i vrijeme. Uz ove izvorna, znači originalna djela tiskana u našoj zbirci od 1480. pa sve do kraja 15. stoljeća 1499. izložili smo i pretiske. Osobito značajne je za hrvatsku povijest, a to su hrvatski glagolski misali i brevijari, od kojih je najznačajniji senjski misal nastao kao prvo djelo tiskano u Hrvatskoj u Senju. Djelo svetog Augustina, jednog od najznamenitijih latinskih crkvenih otaca i velikog crkvenog učitelja, ovom izložbom konačno je uokvireno u prostor i vrijeme. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima. Srdačan pozdrav! Oblačno i kišovito. Lokalna će kiša biti obilna, a na Jadranu i predjelima uz njega i praćena grmljavinom. Na večer i u noći očekuje se prestanak oborine i smanjenje na oblake. Na sjevernom Jadranu već tijekom popodneva. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature. Split 18, Kaštela 18, Metković 18, Makarska 18, Omiš 17, Hvar 16, Supetar 18, Vis 20, Trogir 18, Sinj 15, Vrgorac 16, Zagreb 11. Prognoza za sutra. Pretežno oblačno s kišom, kiša će biti češća na Jadranu i predjelima uz njega. Poslije podne i navečer u Dalmaciji ponegdje izraženiji pljuskovi i obilnija oborina, dok će uglavnom u gorju uz pad temperature u noći biti i snijega. Prognoza za sljedeća tri dana. Za vikend promjenjivo, pretežno kiša s pljuskovima, osobito u subotu, kada u Dalmaciji i gorju lokalno može biti obilnije oborine te grmljavine. Unutrašnjosti će prolazno zapuhati umjeren sjeveroistočni vjetar. Na Jadranu će puhati jugo, a potom u drugom dijelu vikenda bura. Očekivane temperature zraka. U subotu jutarnja 13, dnevna 16. U nedjelju jutarnja 8, dnevna 16. A u ponedjeljak jutarnja 8, dok će dnevna biti 14 celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. Za vikend promjenjivo, kiša s pljuskovima pretežno na Jadranu.
Tijekom tjedna nastava kiše s padom temperature od nekoliko stupnjeva od srijede. Puhat će umjereno jugo, a potom bura. Hajdukov krilni napadač Stipe Bijuk postigao je dva pogotka u pobjedi Hrvatske U21 reprezentacije protiv Poljske u prijateljskoj utakmici odigranoj u Puli. Stoji na službenoj stranici HNK Hajduk. Košarkaši KK Split vraćaju se nakon reprezentativne pauze u osmom kolu HT lige. Igraju protiv Zaboka, a dva dana kasnije u sedmom kolu Admiral Bet lige splitski košarkaši gostuju u Beogradu. Utakmicom protiv Partizana stoji na službenoj stranici KK Split.